Dragi moji učenici, sve vas lijepo pozdravljam. Na prošlom satu smo naučili da je more voda stajačica te da je morska voda slana. Naše more zove se Jadransko more. Obala Jadranskog mora ima mnogo zaljeva, uvala, otoka, otočića i poluotoka. Obala Jadranskog mora za vas je mjesto gdje se možete sunčati i kupati, ali tamo žive i mnoge biljke i životinje. Kada šetate obalom, možete vidjeti drveće koje je tijekom cijele godine zeleno. Neke biljke ljudima služe i za jelo. U primorskim krajevima ljudi uzgajaju masline. Plodovi masline se kisele ili se od njih proizvodi maslinovo ulje. U primorskim krajevima uzgajaju se i smokve. Plodovi smokve jedu se svježi, suše ili se prerađuju u džemove. Također za jelo ljudima služe i šparoge. Magarac je domaća životinja koja ljudima pomaže u prijenosu stvari, a danas se najčešće uzgaja radi turizma i dobivanja mlijeka. Iznad mora lete galebovi i traže hranu. U moru je bujan životinjski svijet. Na slici vidite svilinu, to je biljka tankih i dugačkih listova na kojima žive sitne alge. Zato mnoge životinje među njenim listovima nalaze hranu i sklonište. Sada na slici vidite morsku salatu. To je alga koja živi ondje gdje u vodi ima nečistoća. Ovo na slici je smeđa vlasulja. Svojim lovkama lovi sitnije ribe i rakove. Pri dodiru može opeći ljude. Školjkaši kao što su dagnje, prstaci i kamenice jestivi su. Prstaci su zaštićeni i ne smiju se vaditi iz mora. Kao što ste mogli vidjeti, more je bogato morskim biljem, algama i morskim salatama, ali i životinjama, kao što su spužve, hobotnice koje svoj plijen love uz pomoć 8 krakova, lignjama, rakovima, zvijezdama, dupinima, morskim psima i mačkama i mnogim drugim životinjama. U moru živi i jako puno vrsta riba. S obzirom na boju mišića, riba može biti plava ili bijela. Plave ribe su srdele, skuše i tune. One žive u skupinama koje se nazivaju plove. U bijelu ribu primjerice ubrajamo zubatac, list i škarpinu koja živi uz morsko dno. U moru živi i jedna životinja koja je zakonom zaštićena, a to je sredozemna medvjedica. Kao što ste vidjeli na prethodnim fotografijama, biljni i životinjski svijet u moru i uz more vrlo je bujan. More je veliki izvor hrane za čovjeka. More je naše prirodno bogatstvo, stoga ga moramo štititi i očuvati. Još jednu čestu stanovnicu Jadranskog mora vam nisam spomenula. Tijelo joj izgleda kao otvoreni kišobran. Raznih je boja, a često i prozirna. Neke noću svjetlucaju. Ima žarne čahure koje se otvaraju na dodir. Tada izlazi otrov kojim opeče žrtvu. Ta stanovnica je često pokazatelj čistoće morske vode. Pokušaj otkriti ko je to. Nacrtaju svoju bilježnicu. Čestitam svima koji su otkrili da je životinja koju tražimo meduza. Nadam se da ste aktivno pratili video lekciju. Ukoliko vam je pomogla u svladavanju nastavnog gradiva, lajkajte ju i podijelite s prijateljima.